Majko, jesi... O, Derek, Što je ovo? ruže. Crvene. Naravno crvene. Neću crvene, nego bijele, majko. Poput labuda. Bromi je tu. Ne. Gdje je Bromli? Ti bi ovo dao labudu. Vrati to. Nešto laganije, svježe. Ne, Roger. Što ne valja? Večeras glazba mora biti lagana. Meka i nježna. Kao labud. Labud? Znaš što je labud? Pa jasno da znam. A ti? Kako bi zvučalo da ga odsviraš? Meko i nježno, Rogers. Gdje je Bromli? On nikoga nije vidio, Derek. Šališ se. Tko će mi onda biti kum? Kum? Misliš... Ti... O, Derek! O, Derek! Gledaj, Rogers. Dođi, majko. O, ne budi tajanstven. Reci koja je. Boli me što te zaključavam. Jako me boli. No kraljev je dan pun velikih odluka. Shvaćaš me? Opet si ljuta na mene. Stalno griješim. Prazna glava, to sam ja. Ne mogu tako. Ako nisi sretna, nisam ja. Znam. Ne možeš li na bal, donijeću ti ga. Prvo trebaš mladića. Kraljević je zauzet. Mislim da imam zamjenu. Molim, pređi. Jadnik, izgubio se u šumi. Pomoć! Ne idi! O, rado bih ostao, ali jako kasnim, što nije pristojno. Ne gledaj me tako, bila si podmukla, umiješala mlakonju Kraljevića. Ne igraj se sa mnom. Ne igraj se sa mnom, ne igraj se!